Negdje sredinom listopada, dakle upravo u ovo doba godine, mnogi se ljudi žale na pojavu smrdljivog martina, kojeg možemo u velikom broju vidjeti ne samo u vrtovima, već oni ulaze i u naše domove, dakle traže topla, skrovita mjesta gdje će prezimiti i u proljeće započeti neki novi ciklus. Dakle, oni nisu problem samo u vrtovima, već su općenito rašireni više nego što je to bilo ranijih godina. A uzrok tomu su klimatske promjene, odnosno blage zime zbog kojih mnoge jedinke jednostavno uspijevaju prezimiti i na proljeće krenuti sa ciklusom šteta i to cijelog ljeta sve do jeseni. Najveću štetu radi zeleni smrdljivi martin Nezara viridula, koji jednostavno uspijeva posljednjih godina preživjeti zimu u puno većem broju nego ranije i onda u proljeće započinje jednu od četiri generacije. I vrlo su vrlo učinkoviti, dakle jedna ženka može bez problema položiti 250 jaja, dakle 4 puta u sezoni. Kako bi držali njihov broj pod kontrolom, dakle važno je reći da ih se ne možemo apsolutno riješiti, ali možemo ih uspješno držati pod kontrolom, jako je važno da znamo prepoznati sve njihove razvojne faze. Dakle, jajašce ćemo naći obično na naličju listova i to vrlo uredno geometrijski nanizana u nekoliko redova. Isprva su ona bijele boje, a kasnije poprimaju tamno crvenu boju. I onda se iz tih jajašaca izlježu mlade jedinke koje nazivamo nimfe, koje nisu zelene, već su crne sa bijelim točkicama. I kako rastu, tako polako poprimaju zelenu boju, dakle odrasla jedinka je zelena. No, nažalost, štetne su sve te faze i buše rupice i na lišću i na plodovima, tako da ćemo ih naći i na mahunama, i na paprikama, i na rajčicama. Nažalost, napašće i bosiljak i kupusnjeće, dakle, skoro da ne biraju što će napasti. No, postoje i neke biljke koje su im na neki način favoriti i dobro ih je saditi u vrtove kako bi poslužila kao neka vrsta mamca. Jedna od njih je i kleoma, odnosno paukov cvijet, biljka koja ih iz nekog razloga posebno privlači. Kako bi brojnost smrdljivog martina na neki način držali pod kontrolom u organskom uzgoju, možemo primijeniti tri različite metode. Prva je upotreba nimovog ulja, kojeg dodajemo u vodu u koncentraciji od 0,4%. I tada tretiramo sve one dijelove biljaka gdje se pojavljuje nešto veći broj jedinki smrdljivog martina. Naravno, pritom treba paziti da ne prskate cvjetove i to zbog zaštite pčela. Ovdje treba znati da nimovo ulje nije kontaktni insekticid, dakle neće ubiti kukce odmah, već je to sistemski insekticid koji ulazi u tkivo biljaka i do njega kukci dolaze sisanjem, odnosno griženjem biljaka. I djelovanje ćemo vidjeti tek nakon nekoliko dana, dakle kada nimovo ulje uđe u organizam kukca i zapravo potakne neke promjene, prije svega gubitak apetita. Tako da ćemo prve rezultate vidjeti tek nakon 3 do 5 dana. Nažalost, nim neće donijeti 100%-ne rezultate i djelovat će prije svega na one mlade jedinke, no ne i na odraslog kukca. Prema tome, ako se želimo riješiti odraslih kukaca, moramo se prihvatiti posla i skupiti ih ručno. Dakle, tada je najbolje navući na ruke rukavice i uzeti jednu kanticu sa vodom. Međutim, voda nije dovoljna jer ako ih ubacite u vodu, oni će lako isplivati jer su vrlo snažni.
Dakle, obavezno u vodu dodajte malo deterđenta kako bi napravili pjenu i onda jednostavno krenite od biljke do biljke i skupljajte ih jednog po jednog. Budete li uporni, sigurno ćete u tome uspjeti. Dakle, to svakako nije zanemariva metoda. No, u svemu tome postoji jedna sretna okolnost ako ste organski vrtlar. A to su prirodni neprijatelji smrdljivog martina. Ima ih više. Dakle, njima se hrane i mravi, i gušteri, i ptice. Međutim, jedan od najvažnijih prirodnih neprijatelja je pauk. Dakle, čuvajte paukove mreže u svojim vrtovima, nemojte ih uništavati jer na njih se vrlo lako mogu zalijepiti posebno nešto manje jedinke. Tako da je to izrazito učinkovit način prirodne zaštite.